U prostoru kavane Sveti Lovre otvorena je izložba fotografija mladog turskog umjetničkog fotografa Sejfetina Tinturka, simboličnog naziva Od Istanbula do Zadra. Sejfetin je sa nama u studiju. Sejfetine, dobar dan. Dobar dan. Dobro nam došao. Ispravim ako griješim u izgovoru imena. Sejfetin Dinçturk. Hrvatska. Povezat ćemo dakle kako je uopće došlo do toga da si nam student ovdje u Zadru. No idemo od početka. Rođen u Turskoj, živio u Istanbulu i sad samo nastavi. Da, počeo sam studirati hrvatski jezik u Slavonskom Brodu. Želio sam početi u Turskoj, ali nismo imali profesora. I došao sam u Slavonskom Brodu, tamo sam studirao 3 semestra. Onda sam vratio u Turskoj zato što treba sam učiti neki drugi predmete da ne mogu učiti u Hrvatskoj. I poslije toga nismo imali razgovor između sveučilišta u Osijeku i u Turskoj. I išao sam u Ljubljani. Tamo sam studirao južni slavenski jezik 1 godina. I onda sam došao tu. Napokon, to je bilo odlično, prva godina i imali smo neku opciju da oni su pitali ako želim studirati još 1 godina. Ja sam rekao dobro, to je bilo odlično za mene i sada sam tu, to je zadnji semestar, mislim. Evo, hrvatski odlično pričaš. Koliko ti je bilo teško naučiti hrvatski? Uglavnom, stranci kažu da je jako težak jezik. Da je jako težak jezik i zvučiti teško zato što različiti imamo neki slični riječi, iste riječi zbog turcizma, ali to je drugi jezik za mene. Bilo je jako teško, a sada pričam malo. A kako ti se sviđa Hrvatska, Zadar? Za mene u Zadru imamo najljepše more na Europi možda. Bio sam u puno države, živio sam u Turskoj, mi isto imamo more, ali u Zadru baš volim. Nekada idem na otoci i baš je lijepo ovdje. Za Hrvatice te ne mogu pitati, rekao si imaš djevojku, ona je iz Španjolske. Da, ona radi na sveučilište kao lektorica galejski jezik. On je lektorica galejskog jezika. Na samom početku u najavi smo rekli da je izložba tvoja otvorena u Svetom Lovri. Ja ću moliti režiju da evo pusti neke od fotografija. Izložba nosi naziv Od Istanbula do Zadra. Što se možemo vidjeti? Možemo vidjeti što su slični Istanbul i Zadar. Imam neke slične fotografije i ostavio sam jedna fotka iz Istanbula i jedna fotka iz Zadra. I malo sam pisao priče tamo i mislio sam da to je dobra ideja. Ja sam Turčin i ovdje studiram i imamo puno vezu zbog povijesta, zbog hrane, zbog jezika. I mislio sam da to je dobra ideja. Sretan sam tu, živim tu. I imali smo ideju, našli smo sponsori. Šenol Selimović je pomogao puno. I udruga Hrvatsko-turskog prijateljstva. Da. Upoznali smo zbog tog Škorupa. Ne znam ako znate, to je kompanija, radi u Zadru. I gospodin Šenol priča turski. Ja pričam hrvatski, nekada pričamo turski i hrvatski. To je odlično za mene. Što se tiče fotografije, na njoj i dalje vrijedno radiš. Već sutra imaš izložbu u Osijeku. Nije sutra idemo u Osijeku na večer i poslije sutra imamo izložbu u Osijeku. To je druga izložba, druge fotke. Biće više portreti, samo turska. Zato što nisam bavio puno fotografiju u Osijeku da ne mogu pokazati. Evo, što te u Zadru najviše inspiriralo za fotografiranje? More. Da, svi slike su blizu mora. I volim, živim u poluotoku i baš volim uvijek sam u poluotoku. A vjerujem da te to puno njih pita, što ti najviše fali?
začine, hrana. Volim ribu ovdje. Bio sam u Španjolskoj, Galicija, koji je baš znanje za ribu, ali ovdje više volim, ovdje je jeftiniji i baš dobro. Pitaću te što se tiče budućnosti, za nekakvih 5 godina, gdje se vidiš? Da li bi Hrvatska mogla biti tvoj novi dom? Već je moj novi dom. Sve zajedno, mislim da 4-5 godina sam živio u Hrvatskoj. I ja jedem kobasicu, pijem rakiju, da pričam hrvatski, što još. Vidjet ćemo, sljedeću godina želim biti tu, ali znate, sada imamo neki problem, trebam vizu za doći u Hrvatskoj i neću biti student više. Vidjet ćemo, ja ću probati doći i naći neki posla i vidjet ćemo. Evo kako bi Hrvate opisao, kao kakve ljude? Što mislimo o Hrvatima? Da. To je različite, zato što živio sam u Slavoniju i živio sam u Dalmaciju. Za mene različite ljudi. Na primjer, ovdje živim u poluotok i kada probudim u 8 sati ljudi piju kavu. To je čudno za mene, ali sviđa mi se da sada idem svaki jutro na kavu. U 8 sati na kavu. Ne znam zašto, samo grad. Ja ne znam, i jedem više ribu, ali Hrvati su sretni ljudi za mene i oni puno znaju o svijetu, o Turskoj, o politiki. Kada idem, na primjer, u Sloveniju, dobro, oni nešto znaju, ali nije kao Hrvati. Ili možemo pričati politiku o nekoj državi, da ne znam, u Američkoj. To je, nisam znao da Hrvati puno znaju o politiku, baš su interesni. Evo, vratit ćemo se na samu izložbu. Do kada nam je izložba otvorena u Lovri? Zatvorimo u petak, ali to će biti 2 tjedna i to je to. Imam više projektu, vidjet ćemo. Imam neki projekt, kažemo ovdje. U planu? Da, portret, zadarski ljudi, portreti. Dakle, ja ću ti puno zahvaliti na tvom vremenu koje si posvetio našim gledateljima. Svih vas ću pozvati u kavanu Lovre da pogledate fotografije uživo. I mi se vidimo za najaviti sljedeći projekt portreta. Dobro, hoću dogovoreno. Ostanite uz nas, kratko ćemo predahnuti.